Danas oko 17 sati u centru grada ponovo pokušaj pljačke. Maloljetnik DP je uz prijetnju vatrenim oružjem pokušao od zaposlenice u kineskoj prodavnici iznuditi cjelodnevni pazar. U brzoj intervenciji policije maloljetnik DP je priveden. Istraga u ovom slučaju je u toku. U nastavku slijede i ostale vijesti koje su obilježile dan u našoj zemlji i svijetu. Neko je jutros poslao na vrata mi policiju. Komšije su gledale, ruke mi na leđima. Sramota za familiju, sramota za kuću. Neko je jutros duge kose otvorio mi ćeliju. Ljubav, ljubav. Policija, volim te, što imaš nje. Hoću da živim u policiji, hoću da živim blizu nje. Policija, volim te, što imaš nje. Hoću da živim u policiji, hoću da živim blizu nje. Prodavnica, kosa oka, prodavačica. Raču feču, rača čača, Harimuri, Bonaparta. Raču feču, rača čača, Harimuri, Bonaparta. Fingi čong, čingi pong, pljačkam te, šeitane. Fingi čong, čingi pong, pljačkam te, šeitane. Dum, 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 pala je. Dum, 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 pala je. Iznenada navratila policija, snimak duge kose. Šta da radim ljudi, šta da radim sad? Ljubavi, želim te, ljubavi, volim te. Ljubavi, volim te, vodi me do policije.